pravite račune i lozinke. That slow burn waiting while it gets dark. Bruising the sun. Kada kupujemo razne proizvode na sumnjivim stranicama, da ne od, ako ne odajemo svoje osobne podatke, ne dijelimo slike sebe u obitelji. We've both got a million bad habits to kick. Internet nije siguran zato što razni ljudi mogu uzeti naše osobne podatke i zlouporabiti. Internet nije siguran zato što nam nekog što nam public slike može spremiti sliku i napraviti. Pecanje je novi sveučestali tip spama koji može dovesti do krađe vaših osobnih podataka. Internet je doprinio obrazovanju i edukaciji, unio je nove pojmove i olakšao mnogo stvari. Internet je čarobna poveznica sa cijelim svijetom.